Guruji Amritananda Sarasvati, buđenje čakri. Lizite na leđa, ruke uz tijelo, dlanovi okrenuti gore, noge lagano raširene, dišite duboko, polagano, ravnomjerno. Opustite se. Vizualiziraj svoje tijelo i lociraj čakre u svom tijelu, u leđnoj moždini ili kralježnici. Prva čakra je locirana na bazi u dnu kralježnice. Samo usmjerite pažnju tamo. Druga čakra je na stražnjem dijelu vaših genitalija. Treća je nasuprot pupku. To je sve na kralježnici. Četvrta je nasuprot sredine grudi. Znači, lociramo čakre na kralježnici. Peta je u kralježnici nasuprot Adamove jabučice. Šesta je nasuprot središta obrva ili trećeg oka, unutra u glavi. I sedma je iznad glave. Ovo su čakre i odgovarajuće točke su područja ili mjesta. Oni su ispred vašeg tijela na spomenutim mjestima. Čakre su znači u kralježnici, a područja su na tijelu ispred kralježnice. Sada izgovorimo sljedeću odluku sa uvjerenjem i iz srca. Ponavljajte skupa sa mnom u sebi mentalno. Pozivam božansku prisutnost da eliminira sve negacije i ograničenja koja mi više ne služe. Sada raspršujem ili rastirujem sve negacije istine i blaženstva i bilo koje druge misli i emocije koje ne odražavaju istinu mog bića. One su sada izbrisane, preobražene snagom milosti Božanske majke. Ja sam sada otvoren i slobodan da prigrlim pozitivne životne podržavajuće misli i emocije. Sada pozdravljam misli o milosti Božice. Ja sam u ravnoteži. Hvala ti Božice i to je tako. Sada ćemo raditi yoga nidru koja povećava svjesnost o čakrama i nježno budi kundalini energiju. Neka vam bude tako udobno da se ne morate micati. Stavite ruke uz tijelo s dlanovima okrenutim gore. Neka vam noge i stopala budu blago razmaknuta. Držite oči zatvorene, ali gledajte u zamišljenu točku udaljenu jedno stopalo ispred prsa, ispred grudi. Zamislite da ste uronjeni u taj prostor. Tonete sve dublje i dublje u taj prostor. Tonite sve dublje i dublje. Tonite sve dublje i dublje u taj prostor ispred vaših grudi. Sada postanete svjesni svog disanja. Dok udišete, zamislite da uvlačite zrak u pupak. Dok izdišete, zamislite da gurate zrak iz pupka. Dišite polako i ritmično kroz pupak. Postanite svjesni procesa disanja. Udišite i izdišite kroz pupak. Budite svjesni disanja.
Sada zamislite da dišete kroz vaše grudi. Udišite i izdišite zrak kroz centar vaših grudi. Budite svjesni disanja. Sada zamislite da dišete kroz nos. Osjetite kako uvlačite zrak kroz nos. Budite svjesni disanja kroz nos. Sada ćete ponoviti odluku 3 puta. Recite to sa osjećajem iz srca. Ponavljajte za mnom u sebi. 1. Pozivam božansku prisutnost da eliminira sve negacije i ograničenja koje mi više ne služe. Sada raspršujem i rastjerujem sve negacije istine i blaženstva i bilo koje druge misli i emocije koje ne odražavaju istinu mog bića. One su sada izbrisane, preobražene snagom milosti Božanske majke. Ja sam sada otvoren ili otvorena i slobodan da prigrlim pozitivne životno podržavajuće misli i emocije. Sada pozdravljam misli o milosti Božice. Ja sam u ravnoteži. Hvala ti Božice i to je tako. 2. Pozivam božansku prisutnost da eliminira sve negacije i ograničenja koja mi više ne služe. Sada raspršujem i rastjerujem sve negacije istine i blaženstva i bilo koje druge misli i emocije koje ne odražavaju istinu mog bića. One su sada izbrisane, preobražene snagom milosti Božanske majke. Ja sam sada otvoren i slobodan da prigrlim pozitivne životno podržavajuće misli i emocije. Sada pozdravljam misli o milosti Božice. Ja sam u ravnoteži. Hvala ti Božice i to je tako. 3. Pozivam božansku prisutnost da eliminira sve negacije i ograničenja koja mi više ne služe. Sada raspršujem ili rastjerujem sve negacije istine i blaženstva i bilo koje druge misli i emocije koje ne odražavaju istinu mog bića. One su sada izbrisane, preobražene snagom milosti Božanske majke. Ja sam sada otvoren i slobodan da prigrlim pozitivne životno podržavajuće misli i emocije. Sada pozdravljam misli o milosti Božice. Ja sam u ravnoteži. Hvala ti Božice i to je tako. 4. Zamislite da cijelo tijelo vidite u ogledalu. Vidite cijelo tijelo, vaša stopala, noge, bedra, trbuh, prsa, ruke, nos, oči, centar između obrva, lice, cijelo tijelo, cijelo tijelo, cijelo tijelo. Sada postanete svjesni čakri i područja gdje se nalaze u tijelu. Muladhara ili prva čakra. Obratite pažnju na muladharu, korijen koji se nalazi ispred čakre. Za muškarce je to između nogu u području perineuma, između anusa i genitalija. Za žene je to duboko u vagini, u području cerviksa. Dajete sve od sebe da osjetite senzacije u ovom području.
Sada usmjerite pažnju na bazu vaše kralježnice, kod vaše trtice, kod stidne kosti i osjetite mjesto ove čakre. Osjetite mjesto ove čakre. Sada usmjerite pažnju na stidnu kost na prednjem dijelu tijela. Muškarci, usmjerite pažnju na korijen penisa. Žene, postanite svjesne klitorisa. Usmjerite pažnju na njega. Muškarci, znači na korijen penisa, usmjerite pažnju. A žene, postanite svjesne klitorisa. Usmjerite pažnju na njega. Druga čakra, svadistana. Sada primijetite svadistana čakru u sakralnom području kralježnice iznad trtice. Samo budite svjesni svadistana čakre u sakralnom području kralježnice iznad trtice. Pređimo na manipura čakru ili pupak. Sada postanete svjesni područja manipura čakre u vašem pupku. Usmjerite svoju pažnju ili svijest u vašu kralježnicu odmah iza pupka da bi locirali manipura čakru ili pupčanu čakru. Prelazimo na srčanu čakru. Usmjerite pažnju u polje srčane čakre u središtu grudi, između bradavica. Postanite svjesni svoje kralježnice u području neposredno iza ovog područja i locirajte srčanu čakru. Prelazimo na grlenu čakru Višudi. Sada primijetite polje Višudi čakre u području vaše Adamove jabučice u grlu. Postanite svjesni svoje kralježnice u području neposredno iza te točke kako bi locirali Višudi čakru. Prelazimo na treće oko jajne čakru. Usmjerite svoju svijest u centar glave na ajna čakru, područje pinealne žlijezde. Znači, to je unutra u glavi. To je područje ajna čakre. Sada postanete svjesni točke između obrva, mjesto ajna čakre. Prelazimo na sahasraru ili krunsku čakru, vrh glave. Sada postanete svjesni područja bindua ili točke na vrhu glave i potiljku. Dopustite svojoj svijesti da probije vašu lubanju i primijetite tisuću latica sahasrare kao kišobran ili kruna iznad vaše glave. Dopustite svoje svijesti da probije vašu lubanju i primijetite tisuću latica sahasrare kao kišobran ili kruna iznad vaše glave. Dopustite svoje svijesti da probije vašu lubanju i primijetite tisuću latica sahasrare kao kišobran ili kruna iznad vaše glave. Sada ponovite proces obrnuto. Usmjerite svoju pažnju ponovo na bindu ili potilja glave. Zatim
točku između obrva. To je znači bilo za Sahasraru. Zatim Agija čakru ili čakru trećeg oka. Zatim područje grla. Pa grana čakra. Na kraju. Zatim područje srca. Pa srčana čakra. Zatim područje pupka. Pa pupčana čakra. Zatim područje svadhisthane. Pa svadhisthana čakra. I područje prve čakre i prva čakra. Time je završena vježba buđenje čakri. Ako se protegnite, udahnite duboko i kada osjetite da možete otvoriti oči, lagano otvorite oči.